Most a konzervatívok nevében Tomasics asszony következik. Hvala lijepa. Važnost ovog programa za jačanje unutarnjeg tržišta je iznimna, a s obzirom na evidentno zadovoljstvo nacionalnih poreznih uprava njegovom primjenom u 2013. smatram kako je potrebno nastaviti s provedbom do 2020. Jačanje suradnje i učinkovitu razmjenu podataka između nacionalnih poreznih ustanova, uspostavljanje zajedničke obuke za porezne agente, informatičku modernizaciju i uključenost trećih zemalja u svrhu sprječavanja prijevara i borbe protiv utaje poreza mogu jedino pozdraviti i apsolutno podržati. No smatram kako učinkovitost poreznog sustava ne možemo mjeriti samo tehničkim dostignućima i uklanjanjem administrativnih prepreka za prekograničnu suradnju. Prilagodba sustava građanima kroz poštivanje njihove financijske slobode ključ je svake porezne politike. Trebali bismo biti svjesni kako je najučinkovitiji porezni sustav onaj koji je nevidljiv i koji prevelikim nametima ne guši poduzetnički duh građana. Hvala lijepa.